A sada, vlada. Poštovani slušatelji Hrvatskog radija i gledatelji Hrvatske televizije, dobar vam dan. Ja sam Ivica Ružičić i vodim vas kroz emisiju, a sada vlada u kojoj danas razgovaram s ministricom kulture i medija, Ninom Obudjen Koržinek. Gospodin Obudjen Koržinek, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Jučer je obilježen svjetski dan slobode medija. Neovisno i slobodno izvješćivanje medija danas je važnije nego ikad kad pogledamo sve što se oko nas događa, a društvo je slobodno onoliko koliko su slobodni i mediji, a bez slobodnih medija nema ni demokracije. Točno, sve ste lijepo saželi, zaista mediji su danas pod ogromnim pritiskom u prvom redu oglašivača, zatim drugih platformi, mreža, posebno društvenih mreža koje građani ponekad imaju dojam da su to mediji a to nisu mediji nitko ih ne uređuje oni algoritmi vam šalju informacije za, ili dezinformacije za koje misle da biste ih voljeli ili trebali pročitati ili vidjeti e, tako da i hrvatska vlada ali uopće pogotovo kad gledam na razini Evropske unije, puno se promišlja i puno se ulaže u razvoj neovisnih medija razvoj profesionalnog novinarstva mi smo u našem mandatu odnosno u vladama andreja plenkovića u, u ova dva mandata zapravo nekako nekim sustavno pokušali započeti se baviti medijskom politikom. Dakle s jedne strane revizija zakonodavstva, s druge strane pokrenuli smo ulaganje u profesionalno novinarstvo, jačamo i ulažemo u medijsku, jačamo programe i ulažemo u medijsku pismenost, što je neobično važno to medijsko pismenjavanje da uopće učimo prepoznavati istinu od neistine, primjerene od neprimjerenih sadržaja. Sada je u izradi zakon o medijima, evo ovaj tjedan Uža radna skupina finalizira dokument, odnosno izradit će preporuke u okviru nacionalnog plana kulture i medija, kao strateški dokument i ono što je jako važno iz nacionalnog plana oporavka uložit ćemo u sustav provjere informacija dakle fact checker, fact checkere i tu je, tu je zapravo potpora tim konzorcijima koji će to raditi ali izravna potpora i ulaganje u profesionalno novinarstvo uz to isto tako kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti izgradit ćemo sustav koji smo dužni izgraditi temeljem zakona o elektroničkim medijima koji smo nedavno donijeli a to je da podaci o vlasničkim strukturama budu jednostavno dostupni svim građanima što će pojačati povjerenje u medije ili će stvoriti odmak prema onima koji možda nemaju transparentno vlasništvo i pa tada nemaju ni najbolje namjere. I ono što bih još željela istaknuti, uveli smo kroz zakon o elektroničkim medijima, ali to se zapravo proteže na većinu naših medijskih kuća, obvezu javnog, javne dodjele sredstava za lokalne i regionalne samouprave kada dodjeljuju sredstva za medije, što će smanjiti pritisak na novinare, urednike i učiniti ih neovisnim. Sve su to neki koraci koji pomažu da zapravo taj krki sektor koji kod pod pritiskom vlasnika oglašivača ponekad nekakvih političkih utjecaja, drugih utjecaja zapravo sačuvamo i da novinarima omogućujemo neovisan rad. U izvještaju reportera bez granica Hrvatska je na svjetskom indeksu medijskih sloboda za ovu 2022. godinu zauzela 48. mjesto. To je napredak s obzirom da je prošle godine Hrvatska bila na 56. mjestu. Kako biste vi ocijenili stanje slobode medija u Hrvatskoj? Danas. Što se tiče tog samog indeksa, to je napredak i to je zapravo najbolja pozicija koju je Hrvatska ikad imala. Dakle, najbolji do sad smo bili 2013. na 56. mjestu, sad smo se pomaknuli na 48. Naša je ambicija i moja kao resorne ministrice da nam to bude neko prijelazno, prolazno vrijeme Mislim da je puno važnije što mi u Hrvatskoj mislimo i, i kako, kakav odnos imamo prema medijima, ali mi ćemo svakako nastojati u onom dijelu u kojem vlada uopće može i ministarstva, odnosno regulatorne agencije, može utjecati na tu cjelovitu medijsku sliku. Trebamo biti svjesni da je jako puno, pogotovo kad govorimo o zaštiti profesije, na koregulaciji i samoregulaciji nismo mi izvan medija ti koji trebamo reći ovo je etično, ovo je neetično. Tu ima veliki prostor, tu postoji veliki prostor i da se strukovna udruga HND ili neka druga angažira i da zaista taj dio samoregulacije bude prisutniji u radu, više prisutan u javnosti, to će onda jačati i povjerenje u medije, a onda i posredno i neposredno pomoći i novinarima. Svaka sloboda za sobom i svako pravo za sobom donosi odgovornost, tako je i odgovornost medija ovdje, ali ipak sloboda medija je pod stalnim udarom i pokušajima da se gricne bilo to da je riječ o raznim interesnim skupinama, oglašivačima, vlasnicima, nebitno. A s druge strane, novinari i medijske kuće izlažene su serijskim slep tužbama koje predstavljaju ogromni problem i izravno nasrću na slobodu medija da pojasnimo slušateljima i gledateljima koji ne znaju, riječ je o serijskim tužbama, financijski iznimno teškima, gdje se u principu ide na iscrpljivanje medija ili novinara da se o nekim temama i osobama ne piše i ne istražuje. Kako riješiti taj problem? Nažalost, tu smo na prvom mjestu u Europi, nije baš za pohvaliti se, imamo preko 900 tužbi, da. preko 73 milijuna kuna oštetnih zahtjeva za Do početak da. to nije točan podatak, dakle nismo prvi u Europi uh, podaci pokazuju. Mislim nije važno, opet kažem aj, ne treba se mjeriti, ali ne, ne treba važno. ali ne treba nije baš ni to točno. Naime, nisu sve tužbe protiv novinara slep tužbe Dakle, ovdje treba znači, znati postoji ta riječ serijske tužbe. Slepom se smatra, uh, dakle, postoji definicija slep tužbi. Uh, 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 on, to je jedan negativan fenomen. Mi smo ga uočili u Hrvatskoj i već prije više od godinu dana formirali smo stručnu radnu skupinu u kojoj su predstavnici medija, novinara, sudbene vlasti, stručnjaka iz pravosuđa, akademske zajednice, pravobraniteljica se pridružila i kroz tu radnu skupinu zapravo radimo i edukaciju sudaca, Uh, ono što je ključno ali i medijskih profesionalaca ono što je ključno je uh, shvatiti da to ne možete riješiti nekim uh, čarobnim štapićem dakle treba s jedne strane usklađivati uh, um, postupanje pravosuđa da svugdje i uvijek na isti način uh, um, tretiraju takve službe, službe, službe ako uoče da se radi o slepu, a kroz ovu edukaciju će se bolje familiarizirati s tim, da ih odbace, dakle da se znaju prema tome odrediti. S druge strane treba ulagati u samoregulaciju i koregulaciju. To je ono što nama nedostaje posebno u tiskanim medijima, zato su većinski te tužbe usmjerene prema novinarima u tiskanim medijima. Neusporedivo ih je manje prema novinarima ili medijskim nakladnicima elektroničkih medija jer tamo postoji regulatorno tijelo između ostalog koje na određene neetičnosti reagira. Tako da tu je jedan cijeli uh, niz problema međutim mi smo se i prije nego što je europska komisija objavila svoj dokument a objavila ga je prije manje od mjesec dana dakle već prije godinu dana uh, uh, započeli smo s, tim, s, uh, s, tim, s tom temom se baviti i moram priznati da je jedan dobar dio i europskih kolega se interesirao za taj naš pristup i krenut će tim putem tamo gdje uočavaju da taj problem postoji Spomenuli ste financiranje lokalnih medija kao jednu od velikih tema i vrlo osjetljivih, a iz druge strane imamo i financiranje neprofitnih medija, mogu se vrlo često čuti kritike da ne stiže dovoljno novca do neprofitnih medija, a imamo i fond za potporu upravo financiranja neprofitnih medija, kako je sada trenutačno stanje s financiranjem te posebne i specifične branše novinarstva. Mislim da u današnjem svijetu kada mediji, klasični mediji, a, zaista imaju veliki odljev od oglašivača prema društvenim mrežama, ne možemo izuzimati jednu kategoriju medija od drugih. Dakle, svaka ima svoje specifičnosti i, I svoje izazove. Mi gledamo cjelovito, dakle, osiguravaju se sredstva i za lokalne medije, i za neprofitne medije. Jednim dijelom kroz Vijeće za elektroničke medije, drugim dijelom kroz Europski socijalni fond gdje smo odobrili 15 milijuna kuna upravo za neprofitne medije. Kroz novi Zakon o medijima osmislit će se i model potpore klasičnom tisku koji je pod vjerojatno najvećim pritiskom financijskim i tu razgovaramo i s nakladnicima i novinarima da danđemo modele koji će osigurati potporu koja će biti udaljena od države. Dakle ključno je da odluke o financiranju medija ne donose ljudi koji su u bilo kojim izvršnim funkcijama na nacionalnoj ili na lokalnoj razini, jer onda je to podložno uh, zapravo političkom utjecaju. Na nacionalnoj razini država nema nikakav utjecaj, odnosno vlada nema nikakav utjecaj na financiranje medija, doći im na lokalnoj razini znamo da je veliki utjecaj i zato smo i izmijenili zakon o elektroničkim medijima da bismo to financiranje učinili transparentnim Lokalni, uh, lokalne vlasti mogu financirati medije da dapače to je dobro ali moraju javno objaviti koliko je koji medij sredstava dobio i onda će građani znati ako je neki medij nekritičan prema nekoj opciji, bit će im jasno da tu postoji neka uzročno posljednična veza, što će, kao što sam rekla, jačati povjerenje u medije. I ono što je bitno, da se svi plaćeni sadržaji moraju jasno istaknuti, ja znam. Da. Da, da. I tu vam je važno s jedne strane to označavanje, s druge strane i to medijsko opismenjavanje, da znamo razaznati što je zaista medijski sadržaj, a što je onaj plaćeni oglas ili kako to danas zovu, native? Native, a posebno ono što je fake u cijeloj a priči, to je e posebna nove, priča. Da. Spomenuli ste više u navrata medijsku pismenost, a ona ne ide bez govora mržnje u medijima i javnom prostoru. Kako, se, kako tome stati na kraj ili smanjiti u što većoj mjeri? Mi smo kroz zakon o elektroničkim medijima rješenjem koje smo ponudili, a optuživali su nas da zagovaramo za cenzuru, zapravo u, u, u velikoj mjeri uveli red u onaj govor mržnje koji se nalazio vrlo često ispod novinskih tekstova i mislim da nitko tu nije na gubitku, ni nakladnici, ni novinari, ni publika da pače. Taj je prostor komentara postao uljuđeniji, uređeniji, Uh, i nije više prostor neka močvara u kojoj se širi taj grozni govor mržnje. Što se tiče društvenih mreža koje su zapravo mjesto koje je do bilo neregulirano, prije dva tjedna je u Briselu poste, postignut dogovor trialog nakon 13 sati rasprave o novom instrumentu Digital Single Act kojim zapravo prvi put uh, na razini Europske unije i u sadržajnom smislu uređujemo ono što kolokvijalno zovemo internet. I kao što smo i komunicirali u prethodnim raspravama, prethodnih godina, to je temelj koji će nam omogućiti da sada krenemo i u određeni tip regulacije interneta što vidimo i znamo da je nužno, to nam pokazuju i kriza covida i to silno širenje dezinformacija, sadašnja situacija gdje je Europska unija napravila korak bez presedana zabranjujući dva ruska medija jer su bili izravno upregnuti u propagandu a, a, naravno zagovarajući rusku poziciju u agresiji na ukrajinu tako da svima je jasno da određena regulacija se mora dogoditi to neće biti nikad na uštrb slobode izražavanja ili neovisnosti medija, nego u smjeru zaista odgovornog reguliranja jednog javnog prostora koji ima ogroman utjecaj na naše živote, a posljedično i na uopće demokratske procese. I posljednje medijsko pitanje. U javnoj raspravi je ugovor s vladom Republike Hrvatske u programskim obvezama Hrvatske radio televizije. Javna rasprava traje do 12.6. ove godine. Evo pozivamo sve zainteresirane da se jave i uključe u javnu raspravu. Važnost, kolika je važnost ugovora o ispunjavanju HRT-ove uloge javnog medijskog servisa? I kad smo donosili zakon o HRT-u, tad sam bila državna tajnica, govorili smo uvijek da je ugovor taj ključni dokument koji mora definirati obveze Hrvatske radije televizije prema građanima. Dakle, opseg i sadržaj javne usluge. Nisam stigla još pročitati ugovor. Nadam se da će se veliki broj zainteresiranih dionika, posebno udruga, ali i građana, javiti na javnu raspravu a ono što je jako važno da taj ugovor koji ćemo sklopiti vlada i Hrvatska radija televizija reflektira i nove digitalne platforme posebno usluge na zahtjev jer mi znamo da živimo zadnje godine vjerojatno linearnih programa i jako je važno da se HRT za to pripremi. HRT ima iznimno vrijedne sadržaje koje može ponuditi ne samo u dnevnom smislu kao sadržaje informativne, dokumentarne, producira zadnje vrijeme sjajne serije koprodukcija i što je, što je još važnije sa stranim partnerima, ali ima naravno i iznimno bogat arhiv i to kada se digitalizira i na dobar način prezentira i ponudi putem platforme HRTI, dobit će i brojni naši sugrađani nove sadržaje, to će se moći koristiti i u obrazovnom procesu. Dakle, mogućnosti HRT-a kao javnog servisa su ogromne i mi ćemo, barem što se vlade tiče, u našoj reakciji na nacrt ugovora, ja mogu reći, podizati ljestvicu u tom smjeru. Na slušateljima i gledateljima da nas i dalje prate, slušaju i gledaju i budu uz HRT. Idemo kratko na političku scenu. Osjećate li se kao izdajnik? S obzirom da je predsjednik Milanović jučer, među ostalim, vladu nazvao izdajničkom vladom. Ha, naravno da se ne osjećam kao izdajnik. Ne znam više uopće kako se može komentirati ta agresija i to zapravo divljaštvo i to jednostalno zapravo poništavanje uloge predsjednika države dakle ovo što radi zoran milanović kao prvo on je to radio i ko predsjednik vlade sjetimo se njegovih izjava ili mi ili oni da je to, to je njegov narativ to je njegov očito politički kredo stvarat podjele uh, u društvu uh, ali moramo se kao građani zapitati što, je on, što on time radi za građane? Ja znam što on radi za sebe kao očito populistu. On je odlučio ići tim političkim putem. Dakle, vrijeđa, iznosi neistine, baca stalno neke teze. Međutim, što je on donio građanima? Što je on napravio za nas? Koju on afirmativnu temu ili temu koja je za dobrobit ljudi uopće podigao u svom mandatu? Ja sam zadnjih dana o tome dosta razmišljam. zaista se ne mogu sjetiti. To su samo podjele, a ovo zadnje što se zbiva, dakle prvo je lansirao tezu o generalima, o e, pomilovanju i tako dalje i kad je shvatio da mu je ta tema nelagodna, počeo je izbjegavati i sad je bacio neku drugu temu temu Bosne i Hercegovina na najbrutalniji način. Dakle, u trenutku najveće krize sigurnosne u Europi on spominje zapravo udarac na NATO, što je bila njegova politika i prije. Sad se dosjetio to povezat s Bosnom i Hercegovinom. S druge strane, je čovjek koji je Željko Komšić u kampanje. Dakle, on je čovjek koji je da, išao... Da je u, da Željko Komšić nije isti onaj Željko Komšić kakav je nekad. A, dobro, ali mislim, pa mi se možemo, ne znam, nije to danas volim zeleno, sutra volim plavo. Mislim, on je bio predsjednik vlade, bio je predsjednik velike stranke, očito sa ambicijom i dalje, jer on se samo bavi stranačkom politikom, što isto nismo do sad imali uopće slučaj sa bilo kojim predsjednikom, oni su se ako su došli kao stranički kandidati iz toga maknuli i zaista su se trudili biti predsjednici svih građana. On je u nekakvom ratu, on je u ratu sa samim sobom, a pokušava biti u ratu sa HDZ-om i sa vladom, ali mi jednostavno radimo svoj posao, radimo ga odgovorno, trudimo se koliko je to moguće uopće cijeli taj aspekt njegovog djelovanja ignorirati, s nadom da će ne znam, da će netko od njegovih savjetnika, netko od ljudi koji mu je blizak ga uvjeriti da mora misliti na interes građana, na interes države. Nije dobro kad vam predsjednik države postane nekredibilan u Europi u svijetu, kad vas veleposlanici pitaju što se zbiva, kad vam zemlje pišu prosvjedne note. Osim toga. I on je sam kad je bio predsjednik Vlade, tvrdio da je uloga predsjednika ceremonijalna simbolična i tako dalje a da vlada ima ovlast nad unutarnjom i vanjskom politikom predsjednik vlade ga je pozvao da se održi sjednica vijeća za nacionalnu sigurnost u situaciji ovakve krize sigurnosne energetske on se na to oglušio a sada postaje neki veliki zagovornik ne znam nekih posebnih rješenja ono skoro kao Imali smo to do nedavno u Sjedinjenim američkim državama, pa je cijeli svijet se zgražao kako je to završilo, kakvim nasiljem. Ne bi bilo dobro da ovakvom retorikom zaista potakne i nasilje, a nismo daleko od toga, ja se bojim. Nadam se da toga neće doći. Idemo na kulturu, ostalo nam još malo vremena. Mediji su nas odnijeli, ali jučer je bio naš dan, pa je i prigoda da to iskoristimo. Da nakon što su ukinute covid mjere hoće li kultura i kulturnjaci i svi ljubitelji kulture doći konačno na svoje ljeto nam se bliži brojni festivali manifestacije događanja od splitskog ljeta preko pulskog filmskog festivala spektakla kazališnog brijunima, dubrovačkih ljetnih igara puno je toga koncerata Svakako, mislim, treba napomenuti da smo mi cijelo vrijeme nastavili s odvijanjem svih tih manifestacija u manjim brojevima, ali smo nastavili s kulturnim životom, držali smo otvorenim kulturne institucije i to se sad pokazuje u usporedbi s drugim državama da imamo puno manju krizu publike i puno smo se brže vratili, ajmo reći, sada već normalnom odvijanju kulturnog života, mi ćemo nastaviti pojačano financirati one djelatnosti koje su posebno bile teško pogođene krizom i što se ministarstva tiče, mi nastavljamo sa sustavnom potporom, otvorili smo i kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti neke nove pravce financiranja u prvom redu za kulturne ima, i kreativne industrije, kuna. 250 milijuna kuna, dakle to će biti dodatni poticaj, a naravno uvijek apeliram i na gradove i županije da budu u ažurniji, odgovorniji u financiranju kulture, ovaj tjedan nam u Sabor dolazi i novi Zakon o financiranju kulture i o kulturnim vijećima i tu postavljamo i nekakve preciznije obveze da bismo smanjili nesigurnost u odnosu na javno financiranje na lokalnoj razini hoće li taj mega zakon kako su ga već u kulturnim krugovima neki prozvali s obzirom da objedinjuje postojeće zakone donijeti željeni iskorak ja sam sigurna da hoće Pro, prodiskutirat ćemo ga u prvom i drugom čitanju dobili smo dobre komentare u javnoj raspravi većinom smo ih u najvećem mjeri smo ih usvojili Mislim da će donijeti sigurnost. Sadašnji zakoni datiraju iz početka 90. godina u jednom dijelu, zaista ih je što se kako se kolekvijalno kaže, pregazilo vrijeme. I mislim da smo sada složili jedan a, dobar i jasan okvir koji će dati sigurnost u odnosu na javno financiranje, ne samo na nacionalnoj nego kao što sam rekla i na lokalnim razinama i ono što je važno uvodimo kroz taj zakon jedan novi institut kojim ćemo moći dati na raspolaganje prostore za obavljanje kulturne djelatnosti i komercijalnim i nekomercijalnim dionicima u kulturi pod jednostavnijim uvjetima i mislim da će to biti isto tako jedan važan iskorak ovog zakona. Ovime smo došli do kraja današnje emisije, a sada vlada u kojoj je gostovala ministrica kulture i medija Nina Obuljan Koržinek. Ministrice Obuljan Koržinek, hvala vam na razgovoru. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama na pozornosti, poštovani slušatelji i gledatelji. Naravno, ostanite i dalje uz programe Hrvatske radio televizije. Lijepi pozdrav. A sada vlada.